Scenarij ovaj da se u Saboru protiv HDZ-a? Nerealan je. Dakle, onaj ko će sastavljati vladu, taj će sastaviti većinu koja će izabrati predsjednika Sabora. Spomenuli ste strica, odnosno Zorana Milanovića. Što kažete na ovu, a nije ni odluka Ustavnog suda opet, nego evo ta konferencija za medije i to što su rekli da ne može biti niti mandatar, puno je rasprave u javnosti. Kako ste vidjeli? Pa gledajte, Ustavni sud donosi svoje odluke samostalno i samoinicijativno, to nema nikakve veze sa vladom. Upozorenje Ustavnog suda je bilo sasvim jasno prije nekoliko tjedana. Onda je uslijedilo flagrantno kršenje tog upozorenja, dakle kršenje svih temeljnih načela ustavnog poretka. I sad je došlo drugo upozorenje kao posljedica protuustavnog ponašanja strica Milanovića. I sad se ovi koji ga podržavaju, njegovi jataci, da krši Ustav, nakon što ne shvaćaju da su teško poraženi na izborima, gdje on u biti po meni odmogao SDP-u, dakle njegovo pojavljivanje je Grbina bacilo kao da ga neko sad tu baci sa strane u blato, čovjek ne postoji politički, uopće ne znam kako se usuđuje izlaziti na presice, ja da sam tako izgubio, pokrio bi se ušiba, dao bi ostavku i otišao bi kući. Ne bi dao izjave 2 godine, ovaj govori o bandi i bagri. Dakle, to je jedna teško promašena politička linija koju on nastavlja i svi oni koji ga podupiru, bili oni politički akteri, komentatori, stručnjaci, imate stručnjake jako ugledne koji nisu desne provenijencije, koji su tako lijepo, logično, pravno, čisto i jasno argumentirali zašto je došlo do ovog upozorenja Ustavnog suda, da ja tu zaista nemam što dodati. Važno je da svi budemo svjesni.